premijer je na općoj skupštini UN-a govorio kako je Hrvatskoj od posebne važnosti stabilnost BiH, pozvao je visokog predstavnika Schmidta da upotrijebi fonske ovlasti. Što kažeš? Što sam ja radio zadnjih godina dana? Mislim, vrijeme, time is a passing. Ja imam 55 godina i znam da više ne mogu živjeti Bog zna koliko dugo. Pitanje je, okolnosti, dakle, neke stvari počinjete raditi na vrijeme ili ih ne radite. Ja o tome govorim godinu dana. Ja sam morao dići ono i stresni džepova cijeli NATO prije dva mjeseca i negdje gdje to možda nije i primjereno, niti primjereno, govoriti upravo o tom. Dakle, o besmislenosti mandata visokog predstavnika koji koristi svoje ilegalne ovlasti samo protiv Hrvata. Pa da jednom iskoristi ono u ime pravde. I Boga mi tri tjedna nakon mog govora to se dogodi prvi put. I taj gospodin sprčka tamo nekakvu, ono, nekakvu kašu koju onda da u javnu raspravu. Imaš ovlasti, nemaš ovlasti. Ako imaš ovlasti, ne daješ u javnu raspravu, nego postupaš kao suveren sa određenim ovlastima. I zazoveš normalno i daš vremena bukačima i rušiteljima da se organiziraju, izađe ti 5000 organiziranih galamđija na ulice u Sarajevu, ti se prepadneš i odeš u Njemačku ženiti kćer. Ajde neka 2000 Srba dođe u Sarajevo, ili Hrvata iz Mostara, pa da vidim kako će proći. Cijeli model je totalno kontaminiran. I na kraju se čovjek prepoji, nema ga nigdje. Pitanje je li živ.